Dobar vam večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Američka tvrtka Jabil svoj će centar izvrsnosti u Osijeku otvoriti u srpnju iduće godine, izvijestili su javnosti predstavnici grada i županije. Radovi u Nemetinskoj zoni krenuli su prije više od mjesec dana, kao i prvi natječaj za vodeće pozicije. 17 hektara u Nemetinskoj zoni do srpnja iduće godine iz prašnjavog terena pretvorit će se u centar izvrsnosti američke tvrtke Jabil. Radovi traju već neko vrijeme, a dolazak tehnogiganta snažno će, kaže gradonačelnik Ivan Radić, djelovati na pozicioniranje Osijeka na investicijskoj karti Europe i svijeta. Osnovali smo jedan multiresorni tim koji je bio od 0 do 24 dostupan svih 7 dana u tjednu. Radili smo na tome intenzivno, imali smo dobre preduvjete, dobru infrastrukturu u suradnji sa Osječko-baranjskom županijom. Kao što sam rekao, od prvog dana smo krenuli i u prekvalifikaciju radne snage sa elektrotehničkom školom koja je u vlasništvu županije, sa Zavodom za zapošljavanje, sa našim sveučilištem, sa Feritom. Pitali smo imaju li u gradu informaciju koliko će se ljudi točno zaposliti i koliko od njih bi moglo biti iz Osijeka. 1500 radnih mjesta, sad kako će ići to u etapama, to je pitanje za predstavnike tvrtke. I što se tiče zapošljavanja, oni su već počeli zapošljavati, već su određene ljude primili, osobno čak i neke znam koji su došli i iz drugih gradova dolaze raditi u Jabil. Najveća je to investicija u 30 godina Osijeku, ističe Radić, a s time se slaže i župan Ivan Anušić, koji je čak kazao kako će se vrijeme od sada dijeliti na prije i poslije dolaska Jabila. Zašto to govorim? Tvrtka koja je, kao što gradonačelnik rekao, 260 tisuća zaposlenih, multinacionalna tvrtka svjetskoj razini, koja je odlučila između niza ponuda, niza gradova doći upravo ovdje u Osijeku, Osječko-baranjsku županiju, je došla iz nekoliko razloga. Prvo zato što postoji jasna i definirana politička stabilnost. To je vrlo bitno za svakog investitora, za svakog ulagača. Zajednički nastup jedinica lokalne samouprave, u ovom slučaju grad Osijek i Osječko-baranjske županije, već su se počeli određeni kadrovi zapošljavati. Ti kadrovi su ljudi koji su u pravilu diljem Europe, a bili su do prije 7, 8 ili 10 godina živjeli i bili su sastavni dio ove naše zajednice, ali su ulaskom Hrvatske u EU tražili svoj mjesto po suncem medije po cijeloj Europi. Još je ovo jedno veliko gradilište na području Osijeka u kojemu je, kaže gradonačelnik Radić, sada u provedbi investicija u vrijednosti od 150 milijuna eura. Zanimalo nas je kada će biti otvoren podvožnjak na Čepinskoj kako bi se što prije rasteretio promet. Dogovoreni rok je 31. prosinca, ali iz grada su više puta kazali kako će podvožnjak biti otvoren prije roka. Uskoro ćemo objaviti kada. Ja zahvaljujem sugrađanima na strpljenju, a oni koji bi htjeli u tome svemu politizirati moraju znati kako neke stvari stoje. To je da postoji nešto što se zove tehnički pregled, pa nakon tehničkog pregleda postoji nešto što se zove mogućnost žalbe, pa nakon mogućnosti žalbe ima nešto što se zove uporabna dozvola, pa nakon uporabne dozvole ima rok za primopredaju i tako dalje, tako da podvožnjak ne može biti sada otvoren kad to sve nije prošlo. Između ostalog, u projekt smo ubacili i intrazonsku cestu koja će ići prema Intersparu. Dogovorili smo više manje sve imovinsko-pravne odnose sa vlasnicima, odnosno sa tvrtkom Interspar, tako da ćemo i taj dio ubaciti u projekt. I evo, opet naglašavam, podvožnjak će biti gotov puno prije roka. A iz grada su još, što se poslovnih investicija tiče, najavili kako su u razgovoru s još nekoliko ozbiljnih investitora, što će također Osjećanima predstaviti uskoro. Kako je nekada izgledao život u Aljmašu, kakva je razaranja pretrpjelo ovo mjesto, te kako je tekla gradnja nove hodočasničke crkve, posjetiteljima će otkriti novi memorijalni centar u najvećem Marijanskom svetištu istočne Hrvatske. Umjetnička djela, soba sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dvije kapele samo su neki od sadržaja koji će na jednom mjestu ispričati priču o aljmaškoj prošlosti i sadašnjosti. Nakon puno rada i truda, Aljmaš je dobio memorijalni centar. Nekada zapušteni vojni bunker pretvoren je u bogato galerijsko izdanje u kojemu se kroz različite sadržaje isprepliču vjera, kultura, tradicija i umjetnost. Ovaj memorijalni centar koncipirali smo tako da u njemu bude trajni postav umjetničkih djela
koja su izradili akademski slikari i kipari iz Hrvatske tamo 1993. 1994. godine na inicijativu aljmaškog župnika Ante Markića i na osobit način gospodina Branimira Glavaša. Za vrijeme rata su umjetnici slikali Gospi aljmaškoj u čast, ta su djela sačuvana i sada nakon više desetljeća izlažemo ih javnosti. Izloženi će biti i dokumenti o gradnji i dovršetku nove hodočasničke crkve, a dio centra posjetiteljima će otkriti kako je izgledao stari aljmaš za vrijeme Domovinskog rata, ali i puno prije. U tome dijelu imamo jednu sobu koju smo posvetili tradicijskoj kulturi, odnosno željeli smo prikazati kako i na koji način je bila opremljena jedna seoska kuća u samome mjestu. Osim toga imamo dokumentiranu zbirku ratnih zbivanja o stradanjima u Aljmašu, a svi znaju zapravo kako je ovo Gospino svetište silno pretrpjelo u Domovinskom ratu, kad su četnici do temelja srušili Aljmašku crkvu. Unatoč devastaciji pod neobičnim okolnostima preživio je kip Gospe od Utočišta. Sve to su ističe zabilježili i izložili kako bi sjećanja na navedena događanja ostala i dalje živa. Ovaj će novo uređeni prostor dodaje krasiti i soba dojmova u kojoj će posjetitelji moći zabilježiti svoje utiske, ali i još mnogo toga. Ima jedan poseban prostor koji smo posvetili pokojnim braniteljima, vojnicima i policajcima te žrtvama Domovinskog rata. Imamo jednu kapelu koja nam je podsjetnik na krunjenje Gospe Aljmaške, koju je okrunio zlatnom krunom papa Ivan Pavao II. Kao duhovne oaze ovoga memorijalnog centra su dvije kapele. Jedna kapela Marije Pomoćnice Kršćana, a druga je kapela Svetoga Križa, u kojoj se nalazi i relikvija Svetoga Križa. Svi koji žele saznati zanimljivosti o aljmaškoj prošlosti i sadašnjosti mogu to učiniti uoči blagdana Velike Gospe, kada će vrata memorijalnog centra biti stalno otvorena. Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja u Osijeku će i ove godine obilježiti druženje u sport i slavonske specijalitete u organizaciji Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata. Počinje već u jutarnjim satima, a u planu je i tradicionalni kulturni program. Nadolazeća subota u znaku je zahvalnosti, sporta i druženja. Po 16. put na Pampasu će se okupiti hrvatski branitelji, stradalnici Domovinskog rata i građani Osijeka i tradicionalno odmjeriti snage i znanje. Planiramo sportsko druženje, rekreativno druženje u belotu, šahu, pikadu, streljaštvu u dvije disi i u stoni tenisu. Mi to za vrlo skromna sredstva organiziramo. Očekujemo da možemo gostiti cirka 300 domoljuba, građana, hrvatskih branitelja i za sve njih smo osigurali napitke, vodu, sokove i pivo i okrepu u vidu šokačkih kobasica. Druženje je predviđeno u vremenu od 9 do 16 sati, a u planu je kulturno-umjetnički program. Ja bih prvo napomenuo mladog umjetnika Luku Vranjaša, koji će otpjevati dvije domoljubne pjesme. To neka ostane iznenađenje za one koji budu tamo. A tradicija, znači mladost i tradicija, je da će nastupiti i društvo pjevačko Zrinski, točnije rečeno Hrvatsko obrtničko pjevačko i glazbeno društvo Zrinski Osijek. Nastupit će i Nevenka Špoljarić te članovi društva pjesnik Antun Ivanošić Osijek. U tom umjetničkom programu koji je već postao tradicionalan, mi nastavimo dati jednu domoljubnu notu u kojoj ćemo staviti akcenat na prvo hrvatske branitelje koji su poginuli u Domovinskom ratu, zatim za sve hrvatske branitelje koji su umrli poslije Domovinskog rata. Tu imamo i predsjednika Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, njega se uvijek sjetimo u minuti šutnje, zatim našeg predsjednika Tomislava Merčepa, a evo i od prošle godine Darka Nađa. Ovaj naš projekt je još jedan od načina da podsjetimo građane Osijeka na ove povijesne datume.
Prošle godine je bilo mnogo više zastava na obiteljskim kućama i zgradama u Osijeku. Želimo da to bude jedna praksa. U slučaju loših vremenskih uvjeta sve će se održati u prostorijama Pampasa. Osijek je među mnogima poznat kao najzeleniji grad u Hrvatskoj, a uskoro bi trebao biti još zeleniji. Zahvaljujući novom projektu ozelenjavanja urbanih i periurbanih površina, u gradu će biti zasađeno 1700 novih stabala kako bi se među ostalim povećala otpornost urbanih sredina na klimatske promjene, ali i povećala bioraznolikost. Osijek bi uskoro trebao dobiti novo zeleno ruho, i to na brojnim lokacijama u širem središtu grada, ali i prigradskim naseljima, jer Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost gradu je odobrio 557.000 eura za dva nova projekta. To su ozelenjavanje urbanih površina i ozelenjavanje takozvanih periurbanih površina, znači to su prigradska naselja, a to sve u svrhu jačanja otpornosti urbanih sredina na klimatske promjene kojima i danas svjedočimo. Ukupna vrijednost projekta je 700.000 eura, od čega je bespovratnih 80% financirano sredstvima fonda. Kroz navedeni projekt bit će zasađeno 1700 novih stabala, a osim nabave zelenila njime će se financirati i svi radovi i repromaterijali vezani u sadnju istog. Te će se informirati i educirati javnost vezano za klimatske promjene. Sadnja kreće u jesen kada je i vrijeme za to, i cilj ovog projekta je povećati bioraznolikost, smanjiti emisije CO2 te smanjiti efekte toplinskih otoka u urbanoj sredini. Nisu zaboravili ni najpopularnije gradsko kupalište Kopiku, koje bi uskoro trebalo ući u drugu fazu obnove. Ono što je iznimno važno spomenuti da tijekom obnove, tijekom rekonstrukcije prve faze, a isto tako će biti u drugoj fazi, niti jedno jedino stablo nije uklonjeno. Dakle, niti jedno, zasađena 172 nova. Naravno, stablo ne može u jednoj godini narasti i razviti se, ali uz ova 172 nova relativno brzo, kroz nekoliko godina, će sigurno biti dovoljno hlada za sve kupače i posjetitelje našeg bazenskog kompleksa. Ovo kupalište iz godine u godinu privlači sve veći broj posjetitelja, što potvrđuje činjenica da je samo od početka kupališne sezone Kopiku posjetilo više od 25.000 osoba, a nadaju se da će te brojke u budućnosti biti još veće. Online panel, edukacije i trudnički tečaj. Svjetski tjedan dojenja već 7. godinu obilježava se i u Osijeku. U Perivoju Kralja Tomislava održana je i grupa za podršku dojenju na kojoj su se dijelili savjeti i iskustva iz prve ruke. Trudnice, dojlje, velike i male bebe u Osječkom Drvengradu je okupio Svjetski tjedan dojenja, na kojem se i ove godine ukazalo na njegovu važnost i prednosti. Ni ovoga puta nisu izostale edukativne aktivnosti. Jučer smo imali predavanje za zdravstvene djelatnike u Kliničkom bolničkom centru Osijek. Već sutra nam počinje besplatni trudnički tečaj u Domu zdravlja Osječko-baranjske županije. Sutra imamo predavanja u Općoj županijskoj bolnici Našice i u petak imamo jedan još webinar za zdravstvene djelatnike. S budućim majkama svoja iskustva podijelile su one koje su se u tim vodama već okušale. Meni je bilo izazovno prvih dana i često su mi prijateljice koje već imaju djecu govorile ono izdrži, poslije će ti biti super, i nisam shvaćala to izdrži. Međutim, sad nakon što je to sve prošlo i nakon što smo zaista se susreli sa svim tim tegobama mogućim, mogu reći da je trebalo da izdržati nakon svega toga. Stvarno je predivno. Potrebna je sva moguća dostupna pomoć jednoj mladoj osobi, jednoj mladoj ženi, jednoj mladoj budućoj majci, kako partnera, tako obitelji, tako prijateljica, recimo njenoga društva u kojem se kreće, a isto tako i nas zdravstvenih radnika, kako bi mogla što ljepše i bolje proći kroz trudnoću, sam porod i postpartum. Upravo zbog toga važne su edukacije zdravstvenih djelatnika. Dijete tek rođeno, da se postavi majci na golu kožu i da se pusti da dijete se samo primi na dojku, to je takozvani zlatni sat. U tom periodu dijete tek rođeno se smiruje na majčinom tijelu, osjeti toplinu njezinoga tijela, čuje otkucaj njezinoga srca, miriši njezinu kožu i primi se i obavi podoj. No nije problem ako do njega ipak ne dođe.
Sljedeći korak je emocionalno povezivanje majke i djeteta. Zato je važna podrška tih ljudi koji rade u rađaonici i na rodilištu, kako bi majka se osjećala predivno, kako bi možda ako ima neke strahove dobila dovoljno podrške, ako ne zna kako staviti dijete na dojku, da joj pomognemo. Da joj pomognemo da se dijete pravilno prihvati na dojku, da ne bi došlo do prvih problema i oštećenja. A važno je i educirati trudnice, ali i buduće očeve. Mislim da je to zapravo jako bitno da oba partnera sudjeluju koliko ko može u svojoj domeni, jel? I ono zapravo da je uloga oca jako bitna i ono zapravo super je stvar što se to sve više zapravo mijenja i da ta neka percepcija oca kao nekog partnera koji je ravnopravno sudjeluje u odgoju postaje, o tome se sve više priča i postaje sve važnije i mislim da je to onako dobar smjer. Nisam u strahu, ali evo, sve mi je ovo sad prvi put pa malo mi je sve nepoznanica onako. Malo uzbuđenje i trema, ali ne bojim se. Zapravo veliki korak u životu, jedna totalna promjena. Je, da, totalna promjena. Tog sam svjestan, ali hrabro naprijed. Ja sam uvijek za dojenje. Mislim, to je, tako smo zamišljeni, ali sam svjestan da se žene susreću sa mnogim problemima i zato zagovaram veliku podršku ženama i ne ignoriranje problema i ne, ono, znamo često reći, pa joj Bože, moja baka je dojela prije 100 godina, zašto ne bi ti danas šta izmišljaš? Naravno, da ja mislim da bi svaka žena voljela dojiti, ali kažem, zato potrebna je i podrška koja ne osuđuje i koja pomaže ženama da to prođe glatko. Prije 10 godina manje od 30% žena je dojilo, a sada je taj postotak puno veći. Savjetnice za dojenje ističu da je upravo majčino mlijeko jedini prirodni način prehrane djece koje nema zamjenu i da trebamo biti društvo u kojem je dojenje dobrodošlo. Rukometaši Osijeka s novim trenerom počele su pripreme za novu sezonu. Dosta će biti promjena u igračkom kadru, želi li klub nastaviti s rastom i biti još bolji na rezultatskom planu u vrlo jakom elitnom razredu paket 24 Premier lige. Rukometaši Osijeka krenuli su s pripremama za novu sezonu i to s novim trenerom, inače bivšim igračem Franom Verajom. I sam trener, koji je inače veliki potencijal kao stručnjak, veseli se novim izazovima u sredini i gradu za koje ga vežu lijepe uspomene. Nakon puno godina, konačno sa željom, energijom i voljom i motivom i sa srećom dolazi na pripreme. Razveselilo me broj ljudi na prozivci. Da, tri nova dečka, Orlović Goman, Mihaljević Jovanjski i Lukac Pivot. Znači, sigurno da nećemo stati na tome, nadam se da ćemo se još pojačati, da će nam upravo omogućiti još koje pojačanje i da ćemo što bolje startati, to tako reći, u pripremama, a na kraju krajeva i u prvenstvu. Veraja je još dodao kako je povratak četvrtog igrača Frana Čurića možda i najveće pojačanje za klub, a još se nada pokojem imenu najviše na poziciji vanjskog igrača. Predsjednik kluba ističe kako ide sve prema planu i kako na svim poljima RK Osijek raste iz sezone u sezonu. S obzirom koliko ulažemo i radimo i tražimo i od igrača i od novog trenera. Ambicije postavljamo isto malo više nego prošle godine. Želja nam je igrati Ligu prvaka. Svjesni jesmo da još nismo zreli za to. Ako uspijemo ući u Ligu prvaka, svakako bi to bio uspjeh, ali cilj je da jedno mjesto da budemo bolji od prošle godine. Osijek je prošle godine bio drugi u ligi za ostanak, odnosno ukupno sedmi u prvenstvu i neće biti lako u najjačem rangu ostvariti bolji rezultat. Zato će trebati i pomoć publike, pa u Osijeku vjeruju kako će Zrinjevac biti snaga kluba i kako će biti još veći broj gledatelja u sljedećoj sezoni. Ja se nadam da će nam biti prednost domaći teren i da ćemo uspjeti opet kohortu dovesti u dvoranu i da nam kohorta bude taj sedmi igrač i da nam pomogne u domaćim utakmicama, a nadam se i da ćemo uspjeti neke bodove i u gostima ostvariti.
Trenera Veraju pitali smo kakav bi to rukomet mogla gledati osječka publika od jeseni na Zrinjevcu. Ja se nadam atomski, zezam se, nadam se da ćemo popraviti malo i obranu i napad, polu kontru, sve ovo što europski rukomet zahtjeva. Nadam se da će to biti dobro, na kraju krajeva nadam se da ćemo bodove skupljati, zbog toga se igra rukomet. Osijek je za vrijeme priprema dogovorio 8 prijateljskih utakmica, pa prvu će odigrati 16. ovog mjeseca s Đakovom u Osijeku, zatim 3 dana kasnije slijedi turnir na Zrinjevcu, dok nova sezona Pake 24 premijerke počinje 9. rujna kada Osijek igra u gostima kod Trogira. Inače, bijeloplavi su opet u skupini A s prvakom Zagrebom i Sesvetama koji su favoriti skupine. Svi koji nisu još uvijek se stignu zaputiti u Ernestinovo gdje je u tijeku 50. kolonija kipara naivaca. Sutra će se u sklopu navedene manifestacije s početkom u 20 sati i 30 minuta održati gastrodan RCK ugostiteljsko-turističke škole Osijek i partnerskih škola iz Đakova i Vinkovaca. Nakon toga u 21 sat publiku će zabavljati koncert grupe Vigor, a u 23 sata koncert Spomenar benda. A kakvo nas vrijeme očekuje u nastavku tjedna, otkriće nam prognoza Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i vruće, u slab do umjeren južni i jugozapadni vjetar. Jutarnja temperatura bit će između 16 i 19, a najviša dnevna od 31 do 34 Celzijeva stupnja. I u Osijeku i okolici u četvrtak će biti pretežno sunčano i vruće, vjetar slab do umjeren južnih smjerova. Temperatura ujutro kretat će se od 17 do 19, a danju od 32 do 34 Celzijeva stupnja. Bioprognoza će biti osrednja. U petak će biti djelomično sunčano, a poslije podne i navečer će mjestimično biti pljuskova s grmljavinom. Puhat će slab do umjeren, a navečer prolazno jak vjetar sjevernih smjerova. Jutarnje vrijednosti bit će od 18 do 21, a dnevne od 29 do 33 Celzijeva stupnja. Subota donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme s povremenom kišom ili pljuskovima. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni. Jutarnja temperatura kretat će se između 15 i 18, a najviša dnevna od 22 do 25 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.